Prigušena svjetla, zvjezdano nebo i zvukovi oboe, klarineta i fagota. Atmosfera je u kojoj su sinoć mogli uživati samo malobrojni. Članovi orkestra opere HNK Ivana Plemenitog Zajca iz Riječkog Puhačkog trija u Astronomskom su centru održali skriveni koncert. Obično koncerti, ono, objavi se koncert, ljudi vide di je, šta je, dođu i to je to. Ovako ljudi zapravo prvo se potrude vidjeti o čemu se tu radi, ko tu svira, što se tu svira, i onda još jedan veliki upitnik im stavimo iznad glave, što do zadnjeg časa ne znaju gdje će se održati taj koncert. Akustični prostor digitalnog planetarija ponudio je tako jedno sasvim novo iskustvo publici, ali i glazbenicima koji su po prvi put nastupali u prostoru Astronomskog centra. Jako mi se sviđa ovdje i prostor, a i akustika koja će biti baš jako dobra. Uspjeli smo i tehničke detalje riješiti što se tiče svjetla, tako da će se dobro vidjeti ove projekcije svemira i, ne znam, puta zvijezda i tako da. Riječki Puhački trio preferira dijela hrvatskih skladatelja. Ovoga je puta izbor pao na Papandopula i Lotku u kombinaciji s dijelima stranih skladatelja. Mozart, koji svaki put izazove dobre reakcije kod publike, i na kraju francuski kompozitor. Francuski kompozitori su inače napisali puno kompozicija za baš ovakav sastav, pa smo ovog puta izabrali jedan hit od Ibera. Trio ili orkestar, u kakvom god da se sastavu našli, ovi mladi glazbenici uživaju u svom poslu. Nastupali smo normalno u komornim sastavima više puta, ali recimo ovakav sistem nastupanja mi je među prvim putima. Normalno, jako mi je drago što nastupamo u ovakvim sastavima. Normalno, volim i simfonijska dijela i operna dijela, ali volim i ovako nastupati. Tako da sve je to super. Točna lokacija koncerta pod zvijezdama objavljena je na društvenim mrežama tek dan prije održavanja, kada su prodane i posljednje ulaznice za ovaj jedinstven događaj.